A povodom Međunarodnog dana žena, čelnice stranke Nova Ljevica na Pulskoj tržnici na Verudi družile su se s Puljankama. Potpredsjednica stranke i saborska zastupnica Rada Borić u obraćanju medijima osvrnula se na značaj i obilježavanje 8. marta. Netko je zaboravio da 8. mart nije dan koji je bio izmišljen u bivšem sustavu, već da su prije više od 150 godina žene i svojim životima stradale ne bili izborile svoja prava. Za početak radna prava, pa onda dakako i prava da budu ravnopravne građanke u nekom društvu. Danas bismo mogli reći da u Hrvatskoj žene nominalno imaju sva prava, ali dovoljno je pogledati oko sebe, pa čak i na ovoj tržnici na kojem u ovom trenutku same žene rade i na ono što bi možda i trebao biti njihov praznik. Borić je naznačila kako se u Hrvatskoj, bez obzira što su izborena, krše ženska te ljudska prava drugih manjina, koja su svakodnevno ugrožena. Da li su to ženska reproduktivna prava o kojima bi odlučivali neki drugi, a ne samo žene? Da li su to u vremenima krize i pandemije, gdje su žene doista bile na prvoj liniji, kako se to kaže, borbenoj, ne bismo li preživjeli i ovu krizu? Pogledajte oko sebe, medicinske sestre i liječnice, žene u trgovinama, žene radnice, a njihov rad je i dalje nesiguran i potplaćen. Stoga su predstavnice Nove Ljevice ženama umjesto cvijeća poklonile svitak s podsjetnikom na ženska prava. Jako je važno biti na cesti, na pijaci, pričati sa ženama i osvijestiti šta su njihova prava, jer mi smo u ovih 30 godina izgubili ono što su izborile naše majke za nas i jako je važno da toga žene budu svjesne. Poznato je da u ratnom periodu i uvijek su upravo žene te koje su popravljale lošu situaciju i koje su nosile najveći teret. Zato mi nismo, bilo nam ispod časti da kupujemo neke mačuhice po 2 kune, jer to je za nas poniženje žene. Mislim da je ženi, da je žena vrijedna toga da si sama kupi cvijet po svom izboru, a mi ćemo je samo podsjetiti na ta ženska prava za koja se treba boriti i zbog naše djece, naših kćeri i naših unuka. Predstavnice Nove Ljevice osvrnule su se i na položaj žena u politici i njihov udio na stranačkim listama. Nije pitanje da će se, zato što je zakonska obveza od 40% žena, da će dakle žene dobiti to mjesto, one će biti na dnu liste. Kod nas je važan i takozvani ZIP sustav, gdje je jedan muškarac jedna žena ili jedna žena jedan muškarac, i to je izuzetno važno za početak, dok postoji nejednakost, imati i neki okvir kako će žene to postići. Borić i Galo najavile su i kako će Nova Ljevica uskoro izaći sa svojim listama i kandidatima za lokalne izbore u Istarskoj županiji. Negdje iza 21. ili na prvi dan proljeća ćemo mi izaći potpuno sa svim imenima, listama i objavama gdje izlazimo na izbore. Ne bismo prejudicirali i naša koalicija je dakako, novi smo, mladi smo i moramo imati fokus gdje ćemo izlaziti, i mi ćemo zajedno izlaziti ne samo u Zagrebu, bit će to i Pula i bit će to i Rijeka, bit će to i Split i Dubrovnik i Korčula i Karlovac. Dakle, nekako smo ciljano tamo gdje imamo ono što je nama važno, gdje imamo svoje grupe. Nećemo raditi liste, tek lista radi. Mislimo da trebamo pokazati da smo autentični u svemu i mislim da će se to pokazati rezultatima.